Jesu ljudi dobro? Jel treba nekome pomoć? 29. prosinca 2020. godine u 12 sati i 19 minuta na području Sisačko-moslavačke županije udario je jak potres jačine 6,2 prema Richteru. Za mnoge, taj dan je zapamćen kao dan straha, užasa i nevjerice. Za neke, dok su gledali svoju ruševnu kuću, isti događaj bio je deja vu. U ratu smo bježali i onda smo napravili, onda smo pobjegli. Ostalo je razrušenje. Kad smo došli pokrili, opet sad opet došli da je nema. Prošlo je preko 2 godine nakon tog tragičnog događaja. Naslovnice vijesti zamijenili su drugi događaji, a izazovi za lokalno stanovništvo i lokalne organizacije koje i dalje na terenu pružaju podršku nisu nestali. Pitali smo neke od tih organizacija kako se osvrću na prošlost, što je bilo dobro u odgovoru na krizu, a što je moglo bolje. Koji su njihovi trenutni izazovi u podršci pogođenom stanovništvu? I na kraju, što moramo naučiti iz ove krize kako iste greške ne bi ponovili u nekoj novoj, drugoj krizi? Pa krenimo. Ja sam Dražen Naglić, inače sam predsjednik vatrogasne zajednice grada Gline, a u stožeru civilne zaštite grada Gline sam zamjenik načelnika stožera, a načelnik stožera je gradonačelnik. Alberta Cestarić, ja sam ravnateljica Gradskog društva Crvenog križa Glina. Moje ime je Tomislav Rajić, radim u organizaciji Hrvatskog crvenog križa na mjestu voditelja asanacije Sisačko-moslavačke županije, asanacije bunara i voda. Ja sam Maja Turniški, radim za Crveni križ Glina, psihosocijalnu pomoć. Ja sam Danko Tomanić, predsjednik sam Udruge slijepih Sisačko-moslavačke županije Sisak. Ja sam Iva Toš, radim u udruzi slijepih Sisačko-moslavačke županije na mjestu radnog terapeuta i kao instruktorica orijentacije i kretanja za slijepe osobe. Ja sam Goranka Vujić, inače sam predsjednica udruge Pomoć starijim osobama. Ja sam Tamara Jovičić, izvršna sam direktorica udruge X, udruge za promicanje informatike, kulture i suživota koja djeluje u Petrinji, evo iduće godine zapravo puni 20 godina svog postojanja. Moje ime je Josipa Bliznac. Trenutno radim za udrugu X iz Petrinje, organizaciju civilnog društva. Trenutno sam također voditeljica projekta koji financira Europski socijalni fond u kojem su partneri Adra Hrvatska i Gradsko društvo Crvenog križa Glina, koji se zapravo bavi naučenim lekcijama iz ove krize koja nam se dogodila, jačanje kapaciteta organizacija civilnog društva na Banovini. Ja sam Slavica Mačeta, direktorica humanitarne organizacije Adra Hrvatska. U udruzi slijepih okupljamo trenutno oko 110 članova. Taj broj bio, pa rekao bih, za 30% veći do vremena prije pandemije. Radi se o osobama koje su uglavnom starije životne dobi. Imamo naravno i u članstvu i mlađih osoba. Dakle, najveći izazov je cipu po meni pravo nošenje sa stresom, pravo nošenje sa strahovima. Zapravo sve ono što nekako dolazi iz duhovne dimenzije, da tako kažem. Nakon potresa se javio već povećan problem sa mentalnim zdravljem slijepih osoba. U biti iz tog straha i nesigurnosti, mogućnosti novih potresa su ljudi imali dosta velike probleme i sa anksioznošću, sa depresijom i ta nesigurnost općenito. Tu smo doskočili na neki način sa pružanjem psihosocijalne pomoći. Pružali smo i prije potresa, ali nakon potresa sigurno za 70% više. Općenito problematika slijepih je daleko sežna, pogotovo u nekakvim ovako izoliranim županijama kao što je naša, površinski velika. Najveći problem je u biti mobilnost slijepih osoba i nedostatak sadržaja, bilo kulturnih, bilo kakvih sadržaja koji su primjereni slijepim osobama obzirom na oštećenje vida s kojim se nose.
Velik problem prepoznajemo i u biti nedostatak, javnog transporta, izoliranost ruralnih područja naše županije gdje ljudi u principu nemaju priliku na nikakav način samostalno doći do nekakvih većih centara ili gradova, obavljati svakodnevne aktivnosti od kupovine, odlaska doktoru, u ambulante, u biti bilo kakve svakodnevne aktivnosti jer im je kroz njih potrebna asistencija videćih osoba. Naši klijenti su iz 16 okolnih sela u Petrinji i sam grad Petrinja. To su ljudi koji su stvarno teškog imovinskog stanja i stariji su od 65 godina. Imaju zdravstvenih problema, naravno preko 65 uvijek imaš problema sa zdravljem i koji su sami. To su vam u biti sve staračke i samačke obitelji. To su ljudi koji su ostali, žele biti u svom selu, žele tamo doživjeti kraj, neće ići u dom jer to je za njih nešto apstraktno i žele u svom ognjištu biti što duže. Zapravo mi se bavimo izvan institucionalne skrbi ljudi da bi što duže ostajali na svom ognjištu. Naravno da se u njihovim životima preokrenuo cijeli svijet. Jel? Puno ih je nakon toga umrlo, vjerojatno od stresa, bolesti svih koji su imali. Oni što su ostali, jako su se promijenili, pogotovo psihički. Imamo osjećaj da nešto im trebamo unijeti novo, ali ne znamo što. Oni su nama dio obitelji, vjerujte mi. I mi njima, oni kažu da ne znaju šta bi oni radili, šta bi oni da nas nema. Na primjer, klinac nije prometno povezan. Stražbenica nije prometno povezana. Puno sela koji nisu prometno povezani, šta bi oni bez nas napravili? Recite, kad treba ići doktoru, pao, išao je na slikanje, tamo vam, šta bi oni bez nas napravili? Još jedan od velikih izazova, dakle, uz starije stanovništvo je problem sa zdravljem. Kroz ankete koje smo proveli kako u kontejnerskim naseljima, ali tako isto i u ruralnim dijelovima, više od 65% stanovništva boluje od kroničnih bolesti srca i krvožilnog sustava. To su bolesti koje zahtijevaju redovite kontrole, redovito praćenje, kontrole kod specijalista, ali nažalost stanovništvo u našim mjestima za koje smo se mi skrbili nije u mogućnosti doći do takve adekvatne liječničke skrbi i nije u mogućnosti doći do redovite kontrole čak i liječnika opće medicine, tako da je nužno voditi brigu o starijim i nemoćnima kako bi im se poboljšala kvaliteta života, kako bi im se poboljšalo zdravlje i kako bi im se produžio vijek života. Jer 65 godina, smrtnost sa 65 godina na Banovini nije rijedak slučaj. Pa u prva 3-4 mjeseca najveći izazov je zapravo bio evidentirati sve ljude na ovom području, utvrditi zapravo kriterije tim ljudima, tko ima kakvu naljepnicu, tko je u kakvoj potrebi. Opet, kažem, mi smo do potresa skrbili za 100 obitelji, jako smo dobro poznavali sela i zapravo i dosta ljudi, ali nismo znali kako su ljudi, u kojoj mjeri su stradali. Znači, prvih mjeseci smo mi zapravo pomagali za sve sugrađane grada Gline i u početku ove krize bilo je 3000 obitelji koje su primale hranu, higijenu i sve što je bilo potrebno. Kako je vrijeme odmicalo, zapravo neki su se snašli u svojim, pomoćnim nekakvim prostorijama i ljetnim kuhinjama, nisu baš svi boravili cijele dane u kontejneru, pa smo opet pomagali s namještajem, sa svim što je bilo potrebno, ali kažem, prvih mjeseci zapravo bilo je konfuzno zato što i mi nismo imali svoj prostor i mi nismo znali gdje smo, a trebalo je opet pomoć svim tim korisnicima. Na sreću smo tu imali veliku podršku interventnih timova iz drugih crvenih križeva koji su nam pomogli u obilasku i zapravo pomoć našim sugrađanima. Pa najveći izazov je zapravo ta psihosocijalna pomoć korisnicima.
i zapravo suživot s njima i svakodnevne aktivnosti koje evo i samim korisnicima koji žive u kontejnerima nije jednostavno, od toga da se kontejner ne može zagrijati do toga da ne mogu dočekati dan obnove i ta neizvjesnost zapravo kad će biti obnova, gdje će biti, tko će kuda seliti i tako iz dana u dan. To su izazovi koje evo nakon 2 godine svakodnevno slušamo. Zapravo primirila se stvar, u početku su bili ti učestali potresi koji dalje su izazivali strah kod korisnika i to nam je bilo zapravo najviše smo snage usmjerili na nekakvo smirivanje i pomoć tim ljudima, ali evo sad smo u fazi samo da čekamo svi nestrpljivu obnovu i da čekamo nekakvo trajno rješenje za ljude koji su u kontejnerima. Ono što je možda bio jedan od najvećih izazova koji smo imali, dakle, poslije potresa na Banovini je staro i nemoćno stanovništvo koje je bilo odsječeno bez prijevoza, bez ikakvih mogućnosti i dostupne pomoći u tom trenutku. I druga stvar koja nam je predstavlja jako veliki problem su bila naravno djeca koja su bila sudionici ovog potresa, ali opet na neki način pasivni promatrači kojima je bilo nužno ukazati pomoć s obzirom da su isto dakle žive u ruralnim dijelovima, socijalno odsječeni, bez nekakvih skupina, unutar covida, na online nastavi, bez vršnjačke potpore i suživota i to su bili vrlo veliki izazovi, naravno na ruralnoj Banovini, bez javnog prijevoza, bez infrastrukture, bez osobnih automobila koje stanovništvo također nema. Svaki rad je bio veliki izazov. Puno od naših stradalnika ne samo da su izgubili dom sad u potresu, nego su izgubili dom i tijekom Domovinskog rata. Tako da je to i to često te traume još nisu ni preradili i polako se nekak dolazilo do doma, do posla, do neke vrste normalizacije, ali to ne znači da su se radilo sa traumama, jer kod nas je i stigma razgovarati s psihologom i razgovarati o mentalnom zdravlju, sigurno nedovoljno i čuvamo svoje mentalno zdravlje, a opet isto kad se živi ovako u velikom siromaštvu onda ima i drugih prioriteta, preživjeti, obrok za djecu, školski, ne znam, oprema, mislim što sve se treba u svakodnevnom životu, onda mentalno zdravlje uvijek bude najmanji prioritet. Voda je izvor života. Bez vode ne može niko funkcionirati. Živimo u 21. stoljeću gdje bez vode jednostavno ne možemo funkcionirati, što je voda nama najbitnije sredstvo vode i struja. Znači bez struje se može, a bez vode se ne može. Znači to nam je osnovna higijena, osnovna potreba za život, za preživljavanje voda. U području grada Gline imate 69 naselja sela. Naselja južno od grada Gline uglavnom nemaju vodoopskrbnu mrežu i to su upravo naselja jugoistočni dio koji je najviše pogođen potresom. Oni su se za opskrbu vodom koristili isključivo bunarima i lokalnim izvorima. Od tih kapaciteta koji su oštećeni u potresu, a to je bio jedini izvor vode, odnosno pitke vode za to stanovništvo, 90% nema i dan danas nema svoju funkciju, a nekih 10% je možda povratilo funkciju. Problem je nastao onog trenutka kad je potres poremetio podzemne tokove i pri tome je gotovo većina, uz neke izuzetke, bunara ostalo bez vode. Dakle, žile su promijenile smjer i ti bunari su neupotrebljivi u tom trenutku bili. Isto to je i sa lokalnim izvorima koji su punili neke lokalne spremnike. U tom trenutku mi smo morali osigurati prije svega pitku vodu i to je osiguravao Crveni križ, jer je on bio zadužen za pitku vodu, a vatrogasci su bili zaduženi za tehničku vodu. Osiguranje vode u prvom naletu bilo je putem vatrogasnih cisterni za prijevoz vode i to na način da smo punili bunare, postojeće bunare, koji su donekle zadržavali tu vodu. Međutim, ta voda brzo ode, pa je to bio jedan Sizifov posao, da se tako izrazim. Puno posla, malo rezultata, ali
Jedino što smo mogli tada napraviti. Stožer civilne zaštite je onda isporučio određenu količinu spremnika IBC bačvi od 1000 litara, koje smo uz pomoć njih i mi sami dislocirali na lokacije gdje su bili najpotrebniji, ili na javnu površinu ili direktno privatnoj fizičkoj osobi. Tako da u ovom trenutku, dakle, mi imamo i dalje taj problem. Neki bunari su vratili svoju funkciju, no velika većina nije, uključujući izvore. Problem vode, dakle pitke vode koja je pitka voda, ostao je i dalje, a mreža spremnika koje mi punimo narasla je do 140. Dakle, mi imamo sada 140 lokacija za prijevoz dostav tehničke vode, prije svega za opskrbu domaćinstava, jer bez te vode ljudi kao primarnu potrebu ne bi mogli uopće tu biti. Glavni problem je napravio potres koji se desio, znači, prije 2 godine sada. Što je bunari su ostali bez vode. Te žile i te crte u podzemlju koje ne znamo ni mi, koje se nalaze neke na 10, 15, 20 metara, su se jednostavno zatvorile i ti izvori su se pomaknule. Znači, taj izvor je postojao tu do 50 ili možda čak i 100 godina. Prilikom potresa se sad to desilo da je možda taj izvor otišao 2, 3, 5 metara dalje i da jednostavno taj bunar više nema priključka, znači nikakvog doticaja sa vodom. Na području Sisačko-moslavačke županije je do sada očišćeno oko 1420-30 bunara. Znači, točno u ovom mjesecu, kad se zbroji sve, onda ćemo vidjeti. Ali mi gledamo, znači, da nam baza do kraja 2022. bude očišćeno do 1500 bunara. Nažalost, od tih 1500 bunara maksimalno 15% je ispravno za konzumaciju, za piće. Mi smo, znači, sa svom svojim trudom i sa svom svojom mukom koju smo ulagali i ulažemo svaki dan i po kiši i po lošem vremenu i po dobrim uvjetima i kad je najveća temperatura, mi pokušavamo, znači, usposobiti sve što se usposobi da ljudi imaju pristup u vodi. Taj dio kad gledamo, znači, u dugoročnom će se isplatiti, ali to je jako spor proces. Jer jako to sporo ide taj izlazak bakterija iz te vode. Prije jednom 10-15 dana sam razgovarao sa kolegicom iz Zavoda za javno zdravstvo koja obavlja sve te kontrole i analize vode i kaže ona, početak kad smo krenuli u taj proces i sada je velika razlika. Na početku su se te bakterije brojale u tisućama, a sad te bakterije se broje u nekim desetak ili 20 ili 30 preko te granice, što je jako, jako velik napredak. Znači, kad gledali smo prve uzorke, kad smo krenuli tek 2000, znači posle potresa, znači 2021. to je kad je krenulo, znači, područje Sisačko-moslavačke županije, uzorci su bili užas. Znači, jednostavno riječi koje možemo upotrijebiti je to za užas. Znači, to nije ni za pranje ceste koliko se šta se nalazilo unutra. A sada su to bakterije koje se nalaze, ajmo neka ta granica je reći do 100 mikroorganizama, znači na 1 litri vode, a sad se oni broje možda 150, 180 ili 200 na tom procesu. Znači, proces, jako smo blizu tome cilju, nadamo se da ćemo to uspjeti u što kraćem roku dovesti do toga cilja kojega mi želimo napraviti, znači da tu voda ljudima napravimo, da ljudi mogu iz svoga bunara, iz svoga izvora konzumirati za piću, ali teško je reći da će to biti za mjesec, za 2, nadamo se u što kraćem roku. Pa definitivno se pozitivno dogodilo to da je nakon potresa cijeli svijet se slio na područje Sisačko-moslavačke županije. Jako je pozitivno to zajedništvo i ti volonteri koji su došli i uvijek je to, kad je teško, onda uvijek naša nacija pokaže tu solidarnost, humanost i evo to zajedništvo nekakvo koje u prvim danima bilo je nešto najljepše što je naše područje doživjelo. Tako da na našem djelovanju bilo je sve lakše uz te ljude, uz te volontere. Ono što je svakako dobro je ono što mi imamo, a mnogi nažalost nemaju, a to je naše hrvatsko srce. Mi se u najtežim trenucima uvijek pokažemo dobri i kad nemamo i kad ne možemo, mi u stvari imamo i možemo. I pomognemo svima kome je ta pomoć potrebna. To je ono što svakako ne smijemo nikako izgubiti, to je dobro.
Međutim, to hrvatsko srce mora biti i organizirano i koordinirano. Jel tako? Organizacije i koordinacije se svakako mogu popraviti, znate onu izreku uvijek može bolje. Ono što ja posebno volim kod našeg naroda je kad je god se dogodi neka nevolja ili neka situacija, pa makar to, znamo i sami dosta tih slučajeva i kad je neko dijete bolesno pa se prikuplja za lijek za to dijete i u Americi neko hitno liječenje, da mi tu ne pitamo puno. Taj neki početni entuzijazam koji mi imamo i nalet, mi idemo do krajnjih granica. I mi stvarno imamo jednostavno u našem narodu ta solidarnost i sloga je nešto što se ne može nikad dovesti u pitanje. Mi imamo stvarno veliko srce, a to vidimo i po sportu i po svemu drugome. To je pozitivna stvar i ja to uvijek pozdravljam. Ali ono što je manjkalo u ovoj krizi, ali i u drugim krizama koje su se dogodile u Hrvatskoj, je upravljanje tim ljudima. Mi smo sretni da imamo ljudske resurse, imamo ih na raspolaganju, ali nažalost taj sustav upravljanja svim tim ljudima je bio manjkav. I ono što je osobno mislim da bi puno toga promijenilo je da smo imali bolju komunikaciju. I taj sustav općenito komunikacije i spuštanja pravodobnih informacija u pravo vrijeme je bio jako loš, nažalost. Tako da mislim da su pozitivna strana je ta što imamo ljudske kapacitete, imamo ljude koji su spremni raditi, a s druge strane uvijek padnemo na toj komunikaciji i upravljanju svim tim ljudima. Pa meni je u katastrofi potresa bilo jako teško zato što ja osobno sam doživjela taj potres na svojoj kući, kod svoje obitelji, kod svoje familije i plus to sam trebala biti aktivna i pomoć svim korisnicima ili svim ljudima koji borave na ovom području. U tom trenutku zapravo teško je biti sabran i teško je posložiti priču od starta. Ovo je sad jedno novo iskustvo za mene. Ja sam sudjelovala i u drugim krizama gdje mi je bilo puno jednostavnije jer sam zapravo došla na nekakvu posloženu priču. Ovdje sam ja trebala posložiti priču koju, smatram da nisam posložila u prvim satima i u prvim danima. To se tek dogodilo 3. dan. Zato mislim da bi ispred Stožera civilne zaštite zaista trebali biti ljudi zaduženi, educirani, koji bi u prvim satima i prvim trenucima nekakve krize posložili priču. Samo to. Zapravo mi smo već kroz mjesec, već kroz 5-10 dana, mi smo već dobro funkcionirali. U uvjetima koje smo imali, dobro smo radili. Najizazovniji je bio kaos koji se dogodio, zapravo ogromnim prilivom nekontroliranih rijeka ljudi koji u dobroj ili manje dobroj namjeri su na naše područje došli. Izazov je bio zapravo nositi se sa sustavom koji ne funkcionira u tom trenutku, dakle opći kaos i opće nesnalaženje, nepostojanje sustava koji kontrolira događanje, pa čak i pružanje same humanitarne pomoći. Mislim, to je nešto što nakon svega što je Hrvatska kao mlada demokracija prošla, nakon iskustva sa ratom i sa svim tim nekim prirodnim katastrofama naknadno, je nedopustivo da nam se to ponovo dogodilo, da smo nespremni. Kad govorim država, ne izuzimam ni sebe, jer državu čine ljudi, jel? Tako da moram priznati da je to bio izazov snaći se u tom kaosu uopće i nastaviti dalje funkcionirati. Pa osobno pozdravljam jako koordinaciju humanitaraca, jer je to jedan predivan primjer suradnje različitih organizacija na jednom području. Oni su se u ovom trenutku povezali oko nekakve nedaće, nesreće koja se dogodila, ali mislim da je to praksa koja bi se trebala primijeniti u svim dijelovima Hrvatske na nacionalnoj razini. Tako da ne moramo čekati da se nešto dogodi, da surađujemo i pomažemo jedni drugima kao organizacije, pa da bi onda pomogli ljudima koji su pogođeni tom krizom ili katastrofom, nego to jednostavno treba postati normalno ponašanje i to jednostavno treba biti stavljeno pod nekakvu univerzalnu kapu, odnosno nacionalnu, da se u svakom trenutku zapravo zna čime raspolaženo, kakvim organizacijama i kakvim zapravo kompetencijama tih ljudi da bi ih onda mogli pozvati u pomoć.
Koordinacija je jedna jako dobra stvar zapravo u ovoj krizi koja se dogodila, jer je na jednom mjestu okupila sve ključne dionike koji su pružali tu pomoć koja je tad bila neophodna. Ono što je uvelike olakšalo rad na terenu je bila koordinacija humanitaraca, gdje smo mi dakle kroz tjedne sastanke po potrebi češće međusobno surađivali, dogovarali se kako bi na neki način uštedjeli dragocjeno vrijeme jedni drugima i kako bi zadovoljili potrebe svih korisnika. Tamo gdje koordinacija nije postojala, mislim da nisu svi korisnici primili pomoć u pravo vrijeme ili da su neki korisnici zapravo primili više od potrebnog, a drugi su bili zakinjeni za tu istu pomoć. Mislim da se to događalo i na početku krize, naime odmah poslije potresa, dok nismo osnovali, dok nismo zapravo napravili koordinaciju humanitaraca, iz razloga što mnoge organizacije zapravo nisu poznavale ni područje, ni stradalo stanovništvo, tek na kraju krajeva i mi koji smo ovdje i koji djelujemo na ovom području smo 3. ili 4. dan shvatili zapravo koja su sela najviše stradala. Mislim da je potrebno nakon svake krize odmah u prvim satima i danima zapravo okupiti sve organizacije i uključiti ih u aktivnosti na području jedinice lokalne samouprave gdje se već katastrofa dogodila. Na području grada Gline, da budem iskren, evo mi se znamo i kao tak, ja sam uglavnom komunicirao kao predstavnik stožera sa svim nevladinim organizacijama i koliko sam mogao sam usmjeravao. U principu bili smo na dobrom putu, međutim u takvim uvjetima je teško očekivati da će sve biti idealno. Ali ono što je bitno je da u takvim situacijama velikih nesreća i katastrofa svaki član stožera civilne zaštite ima svoje zadaće. Bilo bi dobro da je neko bio zadužen samo za to, recimo. Jer jedna osoba, pa čak ni 2 ili 3, ne mogu sve to odraditi, sve te organizacijske i koordinacijske zadaće, ali ako imate osobu koja je zadužena samo za prihvat i koordinaciju rada nevladinih organizacija, onda bi to vjerojatno bilo puno bolje. Ono što bi realno bilo dobro i što je možda moguće jest upravo snaga koordinacije humanitaraca u kontekstu izmjene nekih protokola, odnosno izrade novih, kako nam se ne bi ponovio ovakav kolaps koji nam se dogodio 29. i 30. i 31.12. nakon potresa, gdje su nam ceste bile zakrčene, gdje nam hitna nije mogla proći po 4 sata radi toga što svi bauljaju, ne znaju ni kud idu, ni šta rade. Dakle, koordinacija je ta koja ima snagu eventualno sada u ovim nekim trenucima zagovaranja i lobiranja kod nadležnih službi, nadležnih ne samo ministarstava nego i tijela, da se sustav civilne zaštite prije svega osnaži i da funkcionira kao nešto što je neophodno ne samo kad se kriza dogodi, nego da je to u pripremi kad se eventualno kriza dogodi, da mi već znamo gdje smo i što smo, da se svakako stvara novi sustav koji će nam svima pomoći i dati uvid u stvarno stanje terena, koji zajednički opet možemo svi koristiti, ne da to bude opet, kažem, pod nekakvim navodnicima dostupno samo nekima, jer realno gledano mi koji na terenu radimo, kao Udruga X, kao Adra i ostale organizacije civilnog društva, mi smo ti koji zapravo najbolje znamo kako teren živi i koji su problemi. Dakle, kad se radi o državnim protokolima i nekakvim dokumentima od nacionalnog značaja, svakako bi trebalo uključivati sudionike s terena, pri tome mislim na nas sve zajedno. Vjerujem da u nekim novim krizama inicijalna procjena potreba je nužna kako bi se na adekvatan način što prije zadovoljile potrebe onih najugroženijih i duboko vjerujem kako mi organizacije civilnog društva možemo pomoći stožerima civilne zaštite da se jedna takva procjena potreba u nekim novim krizama
napravi odmah na početku, kako bi se svi bili na neki način umreženi, koordinirani, što nam je naravno i cilj, i kako bi se što adekvatnije odgovorilo na krize i kako bi mogli kao organizacije civilnog društva biti dio odgovora na novo nastale krize i kako bi dakle u suradnji sa centrom i stožerima civilne zaštite mogli adekvatnije djelovati na terenu. Nama treba sustav i organizacije civilnog društva moraju postati dio sustava. One jednostavno imaju tu i toliko organizacija sa tolikim elanom, sa tolikim znanjima, sa tolikim vještinama, ali to se može samo na nekoj mikrolokaciji iskoristiti u tom trenutku gdje se oni nađu. Ali kada bi nacionalni, recimo, stožeri, kada bi se u zakon o sustavu civilne zaštite, iako tamo piše da su one dio toga, ali kada bi se one zapravo stvarno koristile i to postala stalna praksa, onda bi zapravo otpornost zajednice bila puno veća. I to je ono čemu težimo, da nas sutra stvarno ništa ne može iznenaditi. Naravno, uvijek će postati neke stvari gdje ćemo trebati improvizirati, ali taj neki kostur, te nekakve konture sustava moraju biti jasne, posebno ta komunikacija. Komunikacija ako zakaže, onda za ludu iz džaba nam svi ti ljudi na terenu i svi ti resursi, ako nemamo komunikaciju i nemamo neki pravi način za prenos informacija.